Danas je zasjedalo Pulsko gradsko vijeće. Najvažnija točka dnevnog reda bila je donošenje proračuna za iduću godinu teškog 500 milijuna i 500 tisuća kuna. Sve je počelo s aktualnim satom. Iz mnoštva pitanja koja su se mogla čuti na aktualnom satu izdvajamo ono koje se tiče programa Advent u Puli, koji je počeo 27. studenog i završava posljednjeg dana ove godine. Program naime podrazumijeva bogatu ugostiteljsku, zabavnu i drugu ponudu u samom srcu grada sa ukupnim budžetom od oko 600 tisuća kuna. Vijećnicu nezavisne liste Filipa Zoričića, Ivanu Mohorović, dakle zanimalo je koliki su prihodi bili od iznajmljivanja adventskih kućica 2019. godine, dakle prije korone i kada nije bilo licitacije, a koliki su ove godine, kada je provedena licitacija. Da podsjetimo, lani zbog lockdowna u Puli nisu bile postavljene adventske kućice. Odgovor je dala Gordana Restović, ravnateljica javne ustanove Pula Film Festival. 2019. godine od najma kućica oprihodovali smo 100 tisuća kuna. Ove godine je to više, 180 tisuća kuna. Moramo napomenuti razliku da tih prvih godina je bio i manji interes za broj kućica. Veći interes je bio tek 2020. kad je advent odgođen, a ove godine smo vidjeli da je puno veći interes na temelju poziva iskazanog interesa i onda smo odlučili da je to najtransparentnije napraviti putem javnog poziva, odnosno licitacije. Ove godine je bilo puno više zainteresiranih, tako da su i neki ugostitelji koji su niz godina izlagali ostali nezadovoljni jer su im cijene bile previsoke pa su odustali od samog najma. Ostali su zadovoljni, ugovori su potpisani, oni su unaprijed uplatili prema ugovoru sve što je trebalo. Vjerujem da će ovo biti dobra praksa za ubuduće. Kao što smo rekli, vijećnici su na današnjoj sjednici odlučivali o najvažnijem financijskom dokumentu, proračunu za 2022. godinu teškom preko 500 milijuna kuna. Proračun su, podsjetimo, svojim prijedlozima mogli kreirati i sami građani Pule. Također na dnevnom redu bila je i odluka o projekcijama proračuna za 2023. i 2024. godinu. Više o tome donosimo u sutrašnjim vijestima Istre i Kvarnera.